kratkoročnoj predstavi igram ulogu slikovnice mladog profesora Pere Petrušića. Ciklusa grada i Hrvatskog narodnog kazališta u Osijeku pod pokroviteljstvom veleposlanstva SAD u Hrvatskoj. Američki plesni ansambl Afrika, 24. travnja u 20 sati. Ulaznicu u pretprodaj potražite na blagajni HNK u Osijeku. 091-110-115 SMS klađenje sportske kladionice Bet Live. Bilo kad. Ma ciao, bella ciao.